Dođi tu, daj ga malo više. Da, da, da. Kako sam? A, jesi se u njima uvali, da? Bravo. Cijelom novinu. S vanjske strane, dok Tito je s unutarnje strane otvorio ormar i uzeo bi si svježu uniformu ili šta već uvločite dalje. Evo, možete sad taj prvi pa ćemo onda korak dalje. Što je restauriran isto, ne? Da, da, to je u muzeju grada. No sada je uloženo, do sada je uloženo dosta sredstava i sada bi bilo neodgovorno da se projekt ne završi. Nama, bilo je 60 milijuna, a na 100, gdje je 40, na što je potrošeno? Pa gledajte, u izvješću koje je pripremljeno za gradsko vijeće, vrlo su detaljno specificirani svi radovi koji su izvedeni. Nijedna kuna nije otišla mimo broda, potrošena je ovom brodogradilištu. Hrvatskom brodogradilištu, znači svi radovi izvedeni su u Dalmontu. Sad reći za početak. Znači, ovaj brod u startu nije bio projektiran za ovakvu namjenu. Tako da je ovdje bilo predviđeno da kad curi voda unutar broda, ide van u kanalete bočno i ide van iz broda. S tim da će nam glavni ulaz za muzej biti brada, a mi ćemo se sad ćete paziti. Nije ga najmoprimac u zimu. Mi samo do rubova, ajmo reći te kutije, dovodimo instalacije, struju. Thank you.